Došlo u vjerodostojnom hadisu i ovo predanje zabilježio imam Buhari u svom sahihu. Došlo u vjerodostojnom hadisu od Ebu Sejd al-Hudrija da je poslanik, ili rekao je Ebu Sejd al-Hudrija, ovo su njegove riječi, prenose se i kao riječi poslanika. Međutim, ispravnije će biti da se to riječ koga? Ashaba. I to je poznato kod hadijskih stručnjaka kao merfu'a i meukuf. Iza ta'arada el merfu'u wal meukuf. Kada dođe do nedoumice kod hadijskih stručnjaka da li je nešto su riječi poslanika, sa osam su riječ koga? Ashaba. Ovo su, ispravnije su ovo riječi Ebu Sejd al-Hudrija. Kaže, uzvišeni Allah je stvorio džennet, jedan njegov črpić je od zlata, a drugi je od srebra, znači ti građevina koji su tu. A materija koja veže te črpiće je od miska. Doćemo do ovoga hadisa, još jednog možda u formi koja se veže za poslanika sa osrme. Pa je rečeno džennetu pričaj. Reci nešto, kaži. Pa je kazao džennet kad eflehal mu'minun, uspjeli su vjernici. Pa će meleki kazati, blago ti se, o stanište vladara. Ti si pravi vladar, ti si pravi kralj. Pravi si gazda koji si dobio, znači, mjesto u džennetu. Znači, i meleki na neki način zavide, je li tako, ako se može tako kazati pod navodnim znacima, onim što je šta? Može li se zavidjeti? Hoće li zavidjeti poslanici na sudnjem danu nekim ljudima? Znači, može, ali nije to zavist, znači, koja bi želja, je li tako, da čovjek izgubi tu blagodat, nego da bi oni poželjeli, znači, takve šta? Deređe. Znači, želja za takvim deređama i njima, a ne želeći da to tebi nestane, to je dozvoljena vrsta, znači, zavisti u našoj vjeri.